Baš sam ga ispolirao. Dobro jutro, susjed. Ne, kad planiraš skinuti te božićne ukrase? Skoro je Uskrs. U pravu si, to je tako neukusno. To je već bolje. Uživaj, Čed! Kakav prostak. We are family, hey. I got all my sisters with me. Gdje sam stavila drugu zdjelu? We are family, oh. Get up everybody and sing. Bravo, to je super zvučalo, mama. Trebala bi ići na talent show. Pa ne znam. Junior je u pravu, draga. Bila bi bolja od onih Dixie Pilića. Ozbiljno. Audicija je tek za tjedan dana, a ja već imam leptiriće u trbuhu. Jednom sam pojeo leptira. Uopće nisu fini. Želi reći da ima tremu, tata. Draga, pa to je ludo. Ove godine ćeš proći. Osjećam to. Pa ne znam baš. Simona Sovu nije lako impresionirati. Istina, ali možda će biti impresioniran s malo glazbene pratnje. Bravo! Bravo, sine! Hej, možda bi se i ti trebao prijaviti na audiciju. Moja kaša je totalno prevruća. Zbilja, moja je prehladna. Moja je taman. Ne kužim. Uvijek pravim po receptu tvoje tetke Ronde i uvijek ispadne savršeno. Kako tvoja može biti prevruća, moja prehladna, a tvoja taman? Da, to prkosi zakonima, kako se ono zove, termodinamnosti. Mislim da se kaže termodinamike, tata. Mamina je hladna jer je bila u hladnjaku, a tvoja je vrela jer si nakrcao papra. Ja mislio to je cimet. Ruby, je li ovaj mali genije ili što? Naravno da je. Ne, nisam. Nemoj sad tako o sebi, sine. Nastavi vrijedno učiti u školi i bit ćeš sljedeći Albert Einstein. Aj, kragu! Popravio sam ih prošli mjesec. To je bio slivnik. O da, u pravu si. Meg, mislim da je vrijeme da zovemo majstora. Ti likovi naplaćuju ko sumanuti. Uostalom, draga, ovo ne izgleda tako loše. Gle, u Stirsu je upravo velika rasprodaja. A i ovaj štednjak je na izdisaju. Ajmo danas jesti negdje vani. Bježte svuda! Prebacite na treći program! Prebacite na treći program! Ronda, što je bilo? Da, gdje gori? Nema struje u parku Kamp Prikolica. Moram gledati svoju seriju. Ovdje je Zlatokosa. Dobrodošli nazad u vaš voljeni dom. Kao i uvijek sa mnom je Dudi. Pričaj, Dudi, pričaj. Dobar, dečko. Ne smijem propustiti vaš voljeni dom. Hej, nešto stvarno dobro miriše. To je kaša po tvom receptu. Ne zaboravi med od djeteline. To je tajni sastojak. Što je toliko posebno u ovoj emisiji? A što nije posebno u njoj? Ljudi koji žele preurediti svoje domove pošalju snimke, Zlatokosa izabere jednoga i bum, nastaje sreća. To je to. To je što? Ništa, moram ići, bok. Dobrodošli Bok, nazad u teta vaš Ronda. voljeni dom. Ostvarivanje snova, to je naš. Moram ići.
Bog dragi, volim te. Volim ja tebe. Zašto ne iznajmite sobu? Pa, ovo je naša soba, Ronda. Da, shvatila sam. Mičite se. Voljeni dom. Na početku današnje emisije upoznajemo Edi, stariju gospođu koja živi u cipeli. Pomozi mi, Zlatokosa. Imam tako puno djece. Ne znam što da radim. Čestitamo, Edi. Od sada ćete biti starija gospođa koja živi u dizajnerskoj cipeli. Ne mogu vjerovati. Tako je prekrasno. A to je samo izvana. Postoji privatno dizalo u peti, kvake od 24 karatnog zlata i svaka soba ima svoj osvježivač prostora. Hvala vam, puno vam hvala. Ostvarili su mi se snovi. Znam, ostvarivanje snova, to je moj posao. Izgleda da je sve baš dobro ispalo. Kritičari su baš ocrnili prošlotjednu epizodu. Nisu valjda ocrnili i moju novu frizuru? Kažu da je serijalu nestalo vatre. Koga briga što kritičari kažu, ukoliko se ne radi o mojoj kosi. Uostalom, nije da mi fali obožavatelja. Televizija želi pojavljivanje ljepših ljudi u emisiji. Halo, ja im nisam dovoljno lijepa. Pa naravno da jesi, Zlatokosa. Jako lijepa, prelijepa, najljepša. Samo malo radimo na lijeposti. A evo crvendača kojeg zbilja volim. Izgubila je gnijezdo zbog zelenaša. Baš je fotogenična. Ja sam Edo Junior i mislim da moji roditelji zaslužuju totalno novi dom. Čovječe, slomio se stativ. Medvjedi, smrdljivi nasilnici. Nemoguće je s njima. Nisu svi takvi. Jednom sam bila zaljubljena u grizlija imenom Teddy. Vjeruj mi, izgrizli su me. Izgrizli? To sam sad izmislio. Ne razumijem. Okej, sljedeći. Čekaj, vrati. Kao što vidite, ovdje ima stvarno jako puno posla. Imam najbolju obitelj koju možete poželjeti, ali nikad nismo osjetili lagodan život, kao što su novi televizori ili nešto drugo za jelo osim cicvare svako jutro. Ljudi to zovu kaša kako bi zvučalo bolje, ali u stvari je to samo cicvara. Kao što neki zovu tjesteninu pasta. Uglavnom, da. O, Jay, zar niža klasa nije prekrasna? Da, prekrasna. Uglavnom... On bi htio da mu roditelji imaju lagodniji život, a u pravu je i oko tjestenine. Ja želim medvjeda. Ali Zlatokosa, televizija... Ja želim medvjeda! To je baš slatko. Ja želim medvjede! Ja želim medvjede! Ja želim medvjede! U redu! Izabrat ćemo medvjede. Super! Znaš da sam u pravu. Zlatna jaja! Možeš li vjerovati? Moj rođak se probudio jednog jutra i samo ih je počeo nesti. Doktori i dalje ne znaju zašto. Sretan patak. Usan. Oprosti. Vi dečki idete na ples, da? Pa ja bih, ali moja cura iz Kanade, super model, već je odletjela na jug preko zime, a jako je ljubomorna. Ideš li ti, juniore? Pa ne znam, možda. Pa, možda možemo svo troje ići skupa. Inga, u našoj zemlji cure ne zovu dečke van. Da? Da, mislim ne. Ne? Da, mislim ne. Čekaj, što ja mislim? Juniore, je li ti tako misliš? Pa, ja mislim... Eno je... Stari, nemoj me krivo shvatiti, ali Misty Brown čak ne zna ni da ti postojiš. Kvak! Pa to je onda na njenu štetu. A što kad je onaj put posjetila moj profil na MyCave-u? Ti se još uvijek držiš toga? Očerupaj me, ona dolazi ovamo. Juniore, možda bi trebao do doktora, a? O, Jerry, jel da? Junior? Ili Jerry, kako god. Netko sjedi ovdje? Ne, molim te. Samo izvoli. Hvala, Jerry. Užas. Nije ostala stolica za mene. Molim te, inzistiram.
Znaš, baš smo razgovarali o školskom plesu. Jel te već neko pozvao? Luzer. Svaka čast, Jerry. Kvak. We are family. Yeah. I got all my sisters with me. Haha. We are family. I got everybody and sing. Di su ruke? Volio bih da ti mogu odmah dodijeliti zlatnog trola. Ozbiljno? Tako više nikad ne bih morao slušati tvoje nepodnošljivo skvičanje. A da? E pa dopusti da ti kažem nešto, gospon Sovo. Ti možda misliš da si jako pametan i prosvjećen, ali ti si samo jedan potrošeni, arogantni, ogorčeni, neprivlačni, umjetni, očerupani zlačko. To je boljelo. Osiguranje. Treba čuti, pustite me! Ako još jednom čujem nekog netalentiranog koji kolje tu pjesmu, probit ću sebi bumniče kandžama. Sljedeći! Gospođo Ruby, ponovo se srećemo. Bok. Što je ovo? Već 7. godinu zaredom? 8, ali sam vježbala. Blago meni. I kojom pjesmom ćete me počastiti? We are family. Sljedeći! Ali mogu li barem? Sljedeći! We are family. Sljedeći, molim, sljedeći! Samo ih bacaj, Šime. Gomila će svaki čas doći na ručak. Dogovoreno, prijatelju. Wow! Ok, to je dosta, prijatelju. Mušterije ne smiju čekati. Navalite! Dečki, brišite! Pa da, uvijek su bube krive. Hej, kasnimo na čitanje poezije. Znaš što, ti dečki mi trebaju ko rupa u krevetu. Mislim, znam da posao ne ide, ali dajte, molim vas. To je novi sushi bar. Sigurno će vam se svidjeti. Sushi bar? Bolje sam jeo na smetlištu. Možda prika, ali to je već 10. sushi butigača se otvorila. Pa, ja neću odustati bez borbe. Moramo privući više mušterija. A da napravimo TV reklamu? Preskupo. Ili možemo hodati polugoli i flertati sa svim mušterijama. A to je malo pretjerano. Treba nam marketinški mamac. Nešto elegantno, nešto dostojanstveno. Hej narode, ako želite najsvježiju ribu, dođite u Makov i Šimin riblji štand. Ovo nije butika vaše mame? Čekaj, jesmo li privukli nečiju pažnju? Upomać! Čoviče, to sam unajmija. Nek me vide. Preskočit ćeš morske pase. Ča ćeš sljedeće učinit? Idem kod Maka i Šime na ribu. Tako! Možda bi vas trebali biti polugoli, što kažeš? Halo? Bok? Kak ste kaj? Zdravo? Izgleda da nema nikoga. Kakav nered! Da je ovo moje, platila bih spremačicu i dekoratora. Idemo, Dudi! O, vidi! 3 zdjele! Obitelj koja objeduje skupa. Vidjela sam to na filmu. To je vruće. Prevruće.
Prehladno. Hoćeš pomoći mamici da proba? Aha, ova je dobra. Gdje im je plazma? Televizor? Sumnjam da ga imaju. Pa naravno da ga imaju. Ma daj, koja je ovo godina? Zbilja, koja je ovo godina? Uvijek zaboravim. Ne? O, vidi, 3 stolice. Ova je stolica prevelika. Dudi, napravi mjesto za mamicu. Ova stolica je premala. A ova je baš kako treba. Hej, čemu služi ova stvar? Dudi! Dudi! Molim te, reci mi da si to snimio. U redu je, duša. Mamica će te staviti da se odmoriš. Vidi, 3 kreveta. Ovaj je krevet pretvrd. Jesu li ovi ljudi čuli za memorijsku pjenu? Ovaj je premekan. A ova je baš... Kako čuko? Jay, prekinuo si me u monologu. Oprosti, draga, kako je Pupi? Dudi. Dudi, okej. Dobro je. I što misliš o kući? Mislim da je otrcana, skučena, depresivna, prljava, loše izgrađena i toliko daleko od Feng Shuia da je to nezamislivo. Upravo si, savršena je. Slatko. Duplo. Šećerna groznica zakon. Ovo će biti najbolji vaš voljeni dom ikad. Brže, brže, idemo. Brže, brže. Zlatokosa, jesi dobro? Zlo mi je. Užas. Dolaze! Kako je bilo na poslu? Ne želim razgovarati o tome. Kako je prošla audicija? Sljedeći. Ne želim razgovarati o tome. Kako je bilo u školi? Luzer. Ne želim razgovarati o tome. Sad! Dobra večer, obitelj Medvjed. Lovci! Bježite! To nije lovac, to je Zlatokosa. Ne mogu vjerovati da si to ti. Znam, ponekad ni ja ne mogu vjerovati da sam to ja. Ko je Zlatokosa? Ona je voditeljica vašeg voljenog doma. Poslao sam joj svoje snimke. O, nadam se ne one na kojima se igraš svjetlosnom sabljom. Imam
Imam obitelj kakvu možete samo poželjeti, ali nikad nismo iskusili lagodan život. O, dušo, ti si najslađi mališan. Mislite da je on sladak? Pogledajte onda ovo. Popravili smo vam krov pomoću pravih lizalica i cigli od najbolje uvozne mliječne čokolade koju novac može kupiti. Plus, zamijenili smo svaki prozor na kući šećernim staklima raznih okusa. Prekrili ste nam kuću slatkišima? Apsolutno. Ali neće li to privući bube? Pa to će privući sve, ali čekajte, ima još, dođite, idemo! Novi hladnjak, dupli sudoper i najmodernija pečica koju vam poklanja zla vještica sa zapada. Što vi radite unutra? Vidi, Marice, dan je! Bježimo i se, Idemo dalje. Imate novi veliki plazma TV, nov namještaj i zamijenili smo vaš grozni tepih ručno rađenim tepihom od šećerne vate. Kakve su ovo stolice? Pletene? Perec, pogledajmo spavaću sobu. Nećete vjerovati svojim očima. Vjerojatno nećemo. Želatin! Ne samo da se prilagođavaju obliku vašeg tijela, nego su i savršeni za doručak u krevetu. Gdje je Junior? Moraju ići u kupaonicu, vašu novu kupaonicu. Mama! Što to tako zuji? Ostvarivanje snova. To je moj posao. Čele! Ne u lice! Ne! Gubite se odavdje! Nema na čemu! O da, ovo je sladak život. Ako je ovo ostvareni san, kakve su tek onda noćne more? Žao mi je, društvo. U emisiji uvijek djeluje tako dobro i ljubazno. Uz takve prijatelje kome trebaju rođaci? Sigurno si mislio neprijatelji, tata. I oni isto. Dobra večer, obitelji Medvjed. Znam, bolno je zagledati. Bila si u pravu, Zlačana. Medvedi su bili savršeni. Savršena! Jay, to je bila katastrofa, potpuno sam ponižena. Katastrofa i poniženje, pa to je i smisao reality emisija, Lutko. A imam i velike novosti. Dobila sam povišicu, kozmetički tretman, osobnu preskupu liniju parfema. Medvedi su imali sjajnu gledanost. Pa onda je televizija sretna našim rezultatima. U stvari, ukinuli su nas. Molim? Čuj, bit će druga... Želim svoju emisiju! Zlačana! Želim je! Zlačana! Želim je! Želim je, želim je, želim je nazad! Dobit ćeš novu emisiju! Oh, okej. Ali bit ću zvijezda, zar ne? Apsolutno! Ti si glavna, a medvedi su samo sporedne zvijezde. Bez brige, već su nam naručili cijelu sezonu i svaka epizoda će biti samo o tebi. Možda. Učinit ću to, ali samo ako i Dudi bude u njoj. Naravno. Reality TV i Dudi idu ruku pod ruku. Misliš da će medvedi pristati? Ti se šališ? Pa tko ne želi biti na TV-u? Pustite nas na miru! Molim vas,
poslušajte me! Što je tebi dalo pravo da pustiš tu djevojčicu u našu kuću i razoriš je? Pčele nisu bila moja ideja. Tako je, a vi biste trebali zaključavati vrata, pa je ovo malo i vaša krivica. Ok, juniore, okreni glavu. Ovaj tip će dobit svoje. Ne. Vas troje ste bili veliki hit. Televizija želi da imate svoju reality seriju. Rekao si mi da sam zvijezda. Ti, draga, da, ti imaš najveću plaću. Našu seriju? Mjesec dana snimat ćemo vas 24 sata dnevno. Cijeli mjesec? To ne zvuči tako loše. Uselit ćete nas u neku vilu ili kuću na plaži? U stvari, snimat ćemo vas ovdje. Zaboravite. Tjedan dana smo vadili slatkiše i kukce iz krzna. Meg, zar ne želiš razmisliti o tome? Razmisliti o čemu, draga? O drugim načinima da nam upropaste život. Razmislite o ovome. 70% ispitanih djevojaka je reklo da im je Junior sladak. Zbilja, imate njihova imena, e-mailove Nikove na četu? 80% žena misli da je Ruby divna žena i majka, ali opet nedovoljno zgodna da ne bi odbila žena između 18 i 40. Hej. Jesi ti to moju ženu nazvao ružnom? Ništa osobno, to je istraživanje. Koja slučajnost? Ja sam provodio istraživanje o tome koliko treba da se ispeče lasica. Samo za šali. Čekajte, molim vas! Ništa osobno, to je istraživanje. Da, lakše malo. Ako te pustim, hoćeš li se pokupiti i ostaviti nas na miru? Da? Preduga pauza. Očisti malo mrkve, Ruby. Večeras imamo lasicu za večeru. Vaš sin želi biti popularan. Vaša žena želi pjevati. A vi želite biti najuspješniji poduzetnik na obali. Jesam li u pravu? Pa što? Kako znate toliko o nama? Istraživanja. Mogu vam svima pomoći da dobijete što želite. Jay, kako su te samo nasamarili? Pa znao sam ja to. A što vi imate od toga? Zadovoljstvo i čast stvaranja dobre zabave za pučanstvo. Halo? I što kažete? Možemo li dobiti stare stvari nazad? Sve osim kuhinje. I TV-a. Ovo je istinita priča o 3 medvjeda. Jednoj divnoj, talentiranoj, skromnoj super zvijezdi koja je odabrana da živi u kući. Kako bi otkrila što se dogodi kad se 3 medvjeda i voditeljica prestanu pretvarati. I počnu biti stvarni i tako to. Ovo je priča o Zlatokosi i 3 medvjeda. Totalno sam uzbuđen. Zlatokosa danas useljava, a uvijek sam htio stariju sestru. Pogotovo ako je poznata TV zvijezda. Dobrodošli u naš sretni dom. Hvala. Ne brini, Duža, to se odnosi na tebe. Jel da? Naravno, mi volimo pse. Zar ne, Meg? Još kako. Pogotovo sa Senfom. To je bila šala, ljudi. Ma dajte! Nisi ponijela puno stvari, mlada damo. Jel to jedina torba? To nije moja prtljaga, ludice. Njegova je. Sad dolazi moja. Nije valjda u kamionima sva tvoja odjeća? Naravno da ne. To je samo ljetna garderoba. Stavite to bilo gdje. Jel to mi je jedina torba? Siromasi su baš glupi. Dođi, Dudi. Ja ne znam je li ona toga svjesna, ali ta djevojka će se ovdje morati malo pokrenuti. U našoj kući svi moraju raditi, jer obitelji tako funkcioniraju. Evo soka kojeg si tražila. Borovnice sam ubrao sam. Mogu li ga dobiti u čaši? Stiže odmah. Stvarno je bio sjajan tulum. Svatko važan je bio tamo. U čaši. A malo leda? Svakako. I onaj neki je bio tamo i ona s licem? Led. I kriška limete? O, i ono što ti ja znam, tko je bio tamo s onom curom iz onog filma kad ostanu zaglavljeni na onome baš fancy. Limeta. Da nemaš možda jedan onaj papirnati kišobrančić? Okej. Kovrčava slamka? Kovrčava slamka. O, i trešnja na vrhu bi bila savršena.
Ok, svježi sok u čaši, s ledom, kriškom limete, kovrčovom slamkom, kišobrančićem i trešnjom na vrhu. Kad bolje razmislim, uzet ću samo jednu dijetalnu kolu. Djeco, dobro bi mi došla mala pomoć oko večere. Zlatokosa, hoćeš li doći pomoći u kuhinji? Pa ne baš. A možda da nam ipak malo pomogneš? Dobro. Nisam znala da je to bilo trik pitanje. Juniore, hoćeš li nam napraviti bokal ledenog čaja? Odmah, mama. Zlatokosa, hoćeš li molim te postaviti stol? A gdje da ga postavim? Molim? Gdje? Gdje što? Da postavim stol? Da. Gdje? Što? Gdje da postavim stol? Tamo. Kako da tamo postavim stol kad ga netko već stavio tamo? Što? Ne što, nego gdje? Gdje što? Gdje želite da postavim stol? A kako da znam što je ona mislila? Nisam ja čistač misli. Čistač misli? Ovo će biti jako dugi mjesec. Nisam imala pojma da ti ne jedeš ribu. Mogao sam ti napraviti sendvič ili nešto. Ma nema veze, već sam naručila nešto iz sushi bara. Što? Iz sushi bara ne dolazi u obzir. Mek? Ali želim to. Ne u ovoj kući. Rekla sam da želim to. Mek, ona je naša gošća. Želim to! Želim to, želim to, želim to, želim to, želim to. Nema ničeg poput sjaja svježe ispoliranog auta. Jel jasno? U redu, možeš jesti sushi. Super, sigurno vam neće smetati. Večera je na stolu. Ovo ja častim. Jel toj maloj nešto palo na glavu? Hvala vam. Ok, imamo yanagi rolice, toro rolice i hamachi rolice. Tko želi probati? Zlatokosa, nemoj se uzrujati, ali sushi je riba. Nema šanse. Ti to ozbiljno. Pa šta si mislila? Od čega su unagi, tore i hamachi rolice napravljene? Rolica? Dovoljno loše što ta cura donosi hranu iz sushi bara u moju kuću. Sad je ja još moram i jesti. Kakav je sushi? Super! Izvrstan. Ako volite takve stvari. Zar nećete probati malo? Ne, hvala. Nedavno su ga ocijenili s 5 zvjezdica. Najao sam se. Čemu se uopće trudim? Nitko ne cijeni moj trud koji je potreban za naručivanje hrane. Možda bih trebala prestati jesti hranu. Pa bar probaj, Mek. Kad svinje polete. Ja letim! Ja letim! U redu. Što je ovo, guacamole? Pa to je ljuti wasabi senf. Ljuta! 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 Što je za deser? Pečena aljaska. Ovo zbilja neće ići. Jednostavno se moramo malo potruditi. Znam da su stvari malo skučene. Ovo zoveš malo skučenim? Molim te, tata. Ovdje ni prije nije bilo mjesta za nas troje. Dosta više! Prokleti kukci. Moramo početi smišljati nove pjesme. Bez TV-a večeras, Dudi. Moramo se rano probuditi kako bi se sutra družili s medvjedima. Bez brige. Doma se snimaju sve tvoje emisije. Dudi nikad ne propušta epizode Očajnih kućanica. Nešto nije u redu? Ovaj krevet. Navikla sam da su plahte uvijek povučene na dolje kako bih mogla ući. Čini se da su ove zaključane.
Znači, tako to radi. A ovako ovo radi. Laku noć, Zlatokosa. Roditeljski poljubac za laku noć. Totalno retro. Laku noć, Tudi. Jel to bilo dobro? Vrlo dobro. Laku noć, dečki. Laku noć. Laku noć, mama. Nikad nisam išla u normalnu školu. Zato sam tako uzbuđena što idem u juniorovu. Pa iako sam velika i slavna zvijezda i to, insistirala sam da me tretiraju kao sve ostale. A gdje je crveni tepih? Gdje je što? Crveni tepih. Uvijek imam jedan kod javnih nastupa. Ovo je srednja škola. Mi nemamo crvene tepihe. Dobro, pokaži mi moju garderobu. Nemamo ni garderobe, samo ormariće. Ormariće? To zvuči zanimljivo. Glupi protupožarni aparat mi je uništio trajnu. Junior Medvjed je takva nakaza. Možete vjerovati da me pokušao pozvati na ples. Što on misli da... Nije moguće. Sorry, gdje je garderoba? Ovo je garderoba. Zlatokosa, wow, ja sam tvoj najveći fan. Nema šanse, ja sam. Ja sam, daj šuti. Što ti radiš u našoj školi? Jedan moj friend je učenik tu. Zbilja? A koji? Da, koji? Junior Medvjed. Da, pa naravno. On je zakon. Totalno zakon. Jednom je posudio svoju stolicu. Pa ako je ovo garderoba, gdje je onda sauna? I gdje je džakuzi? I ljekovito kamenje? Sorry, ali nemamo ništa od toga. Ko je koma? Ali bar imate sobe za masažu. Bez buke, ljudi, molim vas. On je samo medvjed. Hej, juniore, kako je ova vrsta škole? Nema crvenog tepiha, nema masaža, nema ljekovitog kamenja. Kako će djeca naučiti nešto o tim stvarima? Ma nije tako loše. Ti si tako hrabar. Hvala. Jeste li vi to čuli? Zlatokusa mu je rekla da je hrabar. On je tako hrabar. Znala sam da je on cool. On će me pozvati na školski ples. Baš mi je drago zbog juniora. On je super dečko. Uvijek je htio biti popularan, a sada svi žele biti njegovi prijatelji. Posebice cure. Junior Medvjed, da, on je sladak. I ne govorim to samo da bi bila na TV-u. Ali bit ću na TV-u, zar ne? Junior je bio moj prijatelj još prije nego sam mogao gakati. Kad smo imali dvije obojicu... Priši kvakavi! Junior Medvjed, on je moj friend! On i ja se dugo poznajemo. Ja ga poznajem još od... ponedjeljka. Grim je zakon! Uopće nisam znala koliko je škola teška. Svi ti zadaci i domaće zadaće i još moraš pročitati ove, kako se zovu? Knjige? Knjige, da. Ali barem si popularan. Jesam? Juniore! Bok, juniore! Jesam. Sigurna si da želiš pomagati na ridnjem štandu. To je težak posao. Nikad se nisam bojala raditi. Klaunova, liftova i krede, možda. Teškog posla, nikad. Krede? Gledaj! Što je sad bilo? Vidjela si klauna? Ona kornjača ima laser. Sigurno je vanzemaljac. Opusti se, to je skener za namirnice. Zar nikad nisi sama kupovala namirnice? Molim, naravno da jesam. Ja obično kupujem namirnice preko interneta. Na kojoj stranici? Stranica? Google? Ovo će biti dug dan. Ne mogu vjerovati! Mek! Prika, možeš li povjerovat koliko mušterija, Pa ne baš, ne! Idemo, Prika, imamo barku za istovarit! Otvaramo za minut, narode! Baci je Šime! Mek, mogu li dobiti autogram? Pa, može. A kako se pišu te stvari? Ja uvijek stavim mom najboljem prijatelju, tko god da si. Volite Zlatokosa? Nemoj napisati Zlatokosa, nego svoje ime. Da, to sam i sam shvatio. Može li par zajedničkih poza? Što ti kažeš, Mek?
Okej. Mek, malo brže! Može par puta Mak sam. Zbilja? Stiže! Dudi! Jesi dobro? Mak, vi ste heroj! Kako je sve prošlo danas? Pa, obala nije mjesto za promatrače i lovce na autograme, ali moram priznati, posao cvijeta. Ča mislim o današnjem danu? A da pogodite! Kako ja mislim da je prošao? Sasvim dobro. Hvala na manikuri, Ruby. Riblja kost je baš loša za nokte. Pričaj mi o tome. Hvala što si mi pomogla oko doručka. Oprosti što sam pokvarila mikrovalnu. Trebali bi stavljati upozorenja na konzervu smrznutog soka. Da. Ko bi to prepostavio? Pisalo je koncentrat, pa sam se zbilja koncentrirala. Gdje je ona? Gdje je ona? U redu je, Dudi. Nadam se. To si ti! To si ti! Ronda, davit ćeš našu zvijezdu. Tako mi je žao. Donijela sam ti malo moje čuvene domaće kaše, ali nije tako poznata kao ti. Nije baš napravljena u pravoj kuhinji. Uglavnom... Uvijek sam se pitala kako bi bilo imati sestru. Nakon upoznavanja Ronde vidim da bi bilo glasno i teško zadisati. Ali ona zbilja kuha opaku kašu. Da budem iskrena, pomalo je zabavno biti dio obitelji. Get a grip od Aerosmitha! Squeeze box od The Who! Zekoj Potočić! Točno. Yeah! Ko ima nešto? Imam ja! Film? Točno! Vi ste baš dobri. Okej, cura nije genije, zar ne? Ali znate kako kažu, ljudi u staklenim kućama ne bi trebali bacati telefone. Ovo smo Meki i ja na medenom mjesecu. A ovo je prvi juniorov odlazak na plažu. Što je to? Juniorov prvi zub. Okej, dosta naše obitelji. A da vidimo sad tvoj spomenar. Da, naš je sigurno dosadan spram tvog. Ma ne treba. Tko želi još cijeđenog soka? Ma daj, želimo vidjeti tvoju obitelj. Pa, dobro. Ovo je sve samo Dudi. Gdje je tvoja obitelj? Nemam obitelj. Uvijek sam bila sama. Hvala. Smeta li ti ta vrpca? Nema na čemu. Dudi je moja jedina obitelj koju imam. Ali ne više. Daj mami jedan zagrljaj. Medvjeđi zagrljaj. Kako to misliš, karte se ne prodaju? Ako se ljudi ne pojave na talent showu, uništan sam. Tračevi, optužbe, glasne i gluposti o gotovo svakoj emisiji. Ovo je čisto smeće! Slijedi u tračevima, optužbama i glupostima o gotovo svakoj emisiji Zlatokosa, petasta zvijezdica ili bivša Rospija.
Saznajte kako je reality TV superzvijezda Mek Medvjed od nosača tuna postao zaštitnik pasa. Svaki hrabri, junački, slavni medvjed bi učinio isto što i ja. Ali prvo, Ruby Medvjed dijeli svoj senzacionalni tajni recept za svoju savršenu kašu Kuhajte s nama! Moj tajni sastojak. Med od djeteline. A kasnije će junior rastrmati kuću Crna šuma uživo. Volim te, juniore! Sve to i još više u večerašnjem smeću. To je to. Gospođa Ruby, bok, ovdje je vaš stari prijatelj Simon Sova. Lijepo je ponovo čuti vaš glas. O, da. Daj mami jedan zagrljaj. Kako je ovo smeće od dirljivog obiteljskog zbližavanja koje snimate? Naši gledatelji ne žele sreću i zbližavanje, oni žele tučljivu i svađu! Nevjerojatno! Imam najbolju emisiju na TV-u, a moja krasna zvijezdica je prepustila stvar grupi dlakavih glupana. I kaže zmija svojoj djevojci, ako si presvukla kožu prošlog tjedna, koga sam ja upravo odveo na ples? Ti si tako zabavan. Bok, juniore. He, ekipa, od sad me zovite samo JB. JB? Meni odgovara, JB. Čini se da smo ostali bez naših mjesta. JB, kako ti je sad kad si zvijezda? Da, imaš već opsednute fanove. Krenuli ste negdje? Mi uvijek sjedimo ovdje. Da? Više ne sjedite. JB, možeš nam pomoći malo? Oprostite, ekipa, puni smo. Možda sutra. Bye bye. Dođi, Inga. Idemo. Dakle, JB, jesi li već odlučio koga vodiš na ples? Zlatokosa me uči sve o popularnosti. Danas me naučila kako da me pronađu paparaci i kako da se pretvaram da me živciraju. Jako dobro, jel da? Halo, Breka! Treba mi mala pomoć ovdje! Pa ja bi, Šime, ali moram dati mušterijama ono što žele, a to sam trenutačno ja. To je to! Dosta mi je! Dajem otkaz! Šime! Ja ne krivim ga šta mi je izgubio brod. Ne krivim ga što je veliki znak pa na mene. Ali sve ja radim, a gospodin samo ljenčari i pozira fotografima cijeli dan, ne? E to je sam kako je pelikanu slomila vrat. A sad mi će tu kameretinu izsut. Simon Sova me sad iznenada nazvao i rekao da se predomislio. On se nikad ne predomišlja. Sad ste velika zvijezda. Sretan je što vas je dobio. Hvala ti, draga. Vjerojatno si u pravu. A tu si ti. Ronda, draga. Nikad nećeš pogoditi što se danas dogodilo. Simon Sova me pozvao da dođem u talent show. O, da? A koji je tvoj talent? Nož u leđa? Oh, draga, o čemu ti govoriš? Zvuče kao zabijanje noževa. Samo lakše. Briši, plavušo, ovo je obiteljska stvar. Ona je obitelj. Okej, zašto onda ne kažeš svojoj novoj sestri zašto si odala moj tajni recept za kašu kao svoj danas u Kuhajte s nama? A zašto pravite problem oko toga? Zato što je to moj recept. Kako bi se tebi svidjelo da ja odem na TV i odam tvoje recepte? Recimo kako prokuhati vodu? Mogu li posuditi taj? Nemoj biti ljubomorna samo zato što sam ja velika zvijezda, a ti nisi. Velika, možda, zvijezda? Nemoj se zavaravati. Što bi to trebalo značiti? Pa, guzica ti je tolika da ima svoj poštanski broj. Ah, pazi tko se javlja. Tvoja guzica je tolika da rasplače stolac. Tvoja guzica je tolika? Dame, molim vas, ovo je obiteljska emisija. Želiš ovu obitelj? Evo ti ih.
Znam da ljudi ovo uvijek govore u reality emisijama, kao da smo postali obitelj. Zato večeras pravim večeru za sve. Okej, medvjedi su i prije bili prava obitelj. Ali sada sam i ja jedna od njih. Jedino nemam krznu. I nemam zube. I niti kanđe. Niti mali... Želim reći, spremam medvjedima večeru danas zato jer mi jako puno znače. Ajmo, idemo! Bilo bi dobro da to bude ove godine. Ne istovaruješ ribu na obali, Mek. Biću spremna kad sam spremna. Limuzina je stigla. Nemojmo da obožavatelji čekaju. Vozač limuzine je tvoj obožavatelj. Jedan od njih. Joj, ajme meni! Idemo! Večera je spremna! Halo? Ima li koga? Prije mjesec dana medvjedi ne bi nikad propustili zajednički obrok, a sad im je stalo jedino do slave. Ma njih troje bi se pojavili na otvaranju koverte. Hej, okej, da, sve o Medvjedu Junioru, okej, buraz. Hej, vidite, ovdje sam, pogledajte ovamo. Moj 13. rođendan opet se ponavlja. Sretan mi rođendan. Voljela bih imati obitelj. Toliko o željama. Dođi, Dudi. Dudi? Dudi! Što najviše volim u svojoj slavi? Mislim da sam to ja. Slava! Mogla bih se naviknuti. Jesmo li veći od Beatlesa? Puno veći! Ti žohari imaju samo 2 centimetra. O, ma daj! Ma daj! Zašto nas netko ne želi povesti? Nemojte me mrziti jer sam prekrasna! Napokon! Zlačena! Jay? Što pokazuješ prstom? Želim stopirati auto. Za to se koristi palac. Čovječe, ne znam ni stopirati. A zašto ti uopće stopiraš? Pobjegla sam od kuće. Medvjedi su me prihvatili kao člana obitelji, a onda su mi večeras slomili srce. Zlačena, to nije tvoj dom. To je samo lokacija. I medvjedi nisu tvoja obitelj. Oni su tvoje kolege. Ali bilo je tako stvarno. Zato se to zove realistična televizija, a ne realnost. Znam da si povrijeđena, ali ima i boljih načina od ljutnje da ovo riješiš. A da pričekam da se medvjedi vrate doma, pa da iskreno i otvoreno porazgovaramo o mojim osjećajima. Ne, govoriš gluposti. Moj savjet je da se ne ljutiš, nego osvetiš. Osvetim? Da! Ruby želi pobijediti na talent show, zar ne? Vježbala je cijelu godinu. Savršeno! Onda ću srediti da ti, Mac i Junior isto budete na talent show. I onda ih možeš sve uništiti. Javno! Ali što ako izgubim? Vjeruj mi, s tvojim talentom nećeš. Kad kažu samo Junior, to znači da žele fotku Juniora samog. Upravo je, draga. Ti si masakrirala kamere večeras. Ja barem nisam masakrirala švedski stol. Ako ne pojedem svoju dvostruku težinu, razdražim se. Tuži me! Kamo si pošao? Idem vidjet što ima u hladnjaku. Hoćeš doći na otvorenje toga? Zaboravili smo na zlatokosinu večeru. Ma pogledajte tu puricu. Mora da je kuhala satima.
O, vratili ste se. O, dušice, tako nam je žao. Potpuno smo zaboravili. I to je zbilja prekrasna ptica. Nema veze. Otkantali ste me za večeru koju sam pripremala cijeli dan. Nema frke. Dajte da vam ja to podgrijem. Dobar tek. I laku noć. Zlatokosa. Prije mjesec dana nismo bili na TV-u, nismo bili slavni. Nisam imao nekog punoglavca koji svakih 5 minuta dolazi da mu potpišem ribu. Ali bili smo sretni. Bar ja jesam. Ali, ako je ovaj novi život nešto što Junior i Ruby zbilja žele, ja ću im se prikloniti. Još kad smo bile mladunčad, Ronda i ja smo sanjale da postanemo slavne. Ali bez nje ovdje sve to nekako nije vrijedno. Neće mi smetati da sve ovo sutra napustim. Ali kako da to učinim Meku i Junioru? Uvijek sam mislila da bi bilo sjajno biti popularan, ali fale mi stari prijatelji, pogotovo Inga. A Misty uopće nije slatka kad je bolje upoznaš. Nemojte reći mojim roditeljima, ali nadam se da ću ukinuti ovaj show. Ne razumijem. Dogovor je bio da stavim Ruby u svoj show kako bi ti snimio finale svog serijala. A sad mi govoriš da ubacim još gomilu antitalenata? Vjeruj mi, ja znam kako napuniti gledalište, čak sam ti dizajnirao i plakat. Jay Lasica predstavlja ovogodišnju produkciju Simona Sove, njegovog talent showa u kojem sudjeluju Zlatokosa i 3 medvjeda. Zgodno. I na kraju večeri Zlatokosa će pobjediti. To će biti savršen kraj sezone. Oprosti, Jay, ali odbijam prodati integritet svog šova samo zbog brze zarade. Ali ogromna količina brze love je dakako nešto sasvim drugo. Dobrodošli nazad u smeće. Cijeli grad ne može prestati govoriti o Zlatokosi, 3 medvjeda i cijelom nizu drugih ljudi koji se natječu u ovogodišnjem talent showu za prestižnu nagradu Zlatni trol. A sve počinje večeras u 8 ovdje na kabelskoj televiziji. Ja se kladim na Zlatokosu. Bob? Ha! Svjestan si da je ovo talent show, zar ne, Bob? Uživo na kabelskoj televiziji počinje ovogodišnji talent show. A sada, evo i voditelja programa Sove Simona. Dame i gospodo, životinje svih vrsta, dobrodošli u show. Jesi spremna? Da, uvježbala sam pokreti. Cool! Hej, Eddie, hej, Inga. Hoćemo se družiti prije šova? Oprosti, JB. Možda sutra. Da, sutra. Želim da svo troje znate, bez obzira tko pobjedio večeras, bit ću najponosnija medvjed mama na svijetu. Ajme, to je slatko. Da sam medvjed. Ne brini, mala, sve će biti u redu. I ako te neko pokuša zezati, ja ću ga prožvakati živog i ispljunuti mu kosti. Naravno da hoće, ako ne bude prije zauzet potpisivanje autograma obožavateljima. Našu prvu natjecateljicu ne treba predstavljati. Molim vas, pještite papcima, kandžama i šapama za našu očaravajuću Zlatokosu! Hoda i žvača žvaku u isto vrijeme. To je to. Koji glupan joj je rekao da to napravi? Zlatokosa.
Wika wika punč. I neki agent kaže, imate baš dobar nastup. Kako se zovete? A ovaj lik mu kaže, aristokrati. Vrati se na stari posao. Što vam je, ljudi? We are family. I got all my sisters with me. Oh, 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 oh. We are family. Woo! Get up, everybody, and sing. Okej. R-u-ž-na, ti ružna. Ronda i uglađeni. Vidio sam bolji rad nogu kod životinja uhvaćenih u zamku za medvjede. A ja mislim da su plesali predivno. Kako god. Šime, ne znam za koga više navijam. Tebe ili osmu lovu. Edi, Inga i svinje, vaš interpretativni ples ja interpretiram kao propast. Ja mislim da su moji prijatelji bili super. Hvala ti, JB. A ti si predivna večeras. Hvala, JB. Zovi me Junior. Oprostite, ja ovdje pokušavam uništiti neke snove. Oprostite. A što se vas ostalih tiče, Zlatokosa, Mac, Ruby, Junior, prolazite. Prošla ekipa, prošla! A svi ostali, vi otpadate. Dudi! Izgleda da imamo neke tehničke poteškoće. Vratit ćemo se na zadnji krug ovogodišnjeg talent showa za koji trenutak. Rekao bih da će stvari postati gadne. Postati gadne? Zar nisi vidio ostale natjecatelje? Upravo tako, Bob. A znaš da ne smiješ ganjati čudne ptice? Čak i ako su to zaslužile. Jay! Čestitam, super zvijezdo! Nemaš pojma kakve sve ponude dobijamo. Razna odjeća, kozmetika, kreditni ured s brutalno visokim kamatama. Kad pobjediš, sama ćeš ispisivati cifre na čekove. Ako pobjedim. Ruby je bila fantastična. Tko zna tko će pobjediti? Vjeruj mi, ja znam. Čekaj malo, ti si namjestio natjecanje kako bih ja pobjedila. Ti nećeš pobijediti, medvjede. Ti ćeš ih masakrirati, uništiti. Biće to katastrofa, pokolj. Biće to veće poniženje od ono kad je Kornjaka pobjedila zeca. Što se, ako ne znaš, može nabaviti sad na DVD-u. Ali Jay, ja to ne mogu učiniti medvjedima, oni su mi... Što ti ja uvijek govorim? Dobar reality program se svodi na dvije stvari, katastrofu i poniženje. Pa, možda postoje važnije stvari od show biznisa. Zlačana, to je nemoguće. Znam da si povukao mnoge veze da namjestiš natjecanje, ali ja ne mogu varati. Ali Zlačana, a tvoja karijera? Dobra si samo koliko je tvoj zadnji uspjeh, znaš? Ako to učinim, nikad više neću moći pogledati medvjede u lice. Vidio sam ta lica. Nije veliki gubitak. Uostalom, večeras je onako zadnja epizoda Zlatokose i 3 medvjeda. A mislila sam da nam je gledanost dobra. Dobra! Gledanost je fenomenalna. Ne možeš se stalno vraćati televiziji. Mi idemo u Vegas, draga. Lasice pakiraju tvoje stvari dok razgovaramo. Samo malo. To znači da večeras napuštam medvjede? Pa što onda? Zar si zaboravila kako su te povrijedili? Da, ali... Na mjesta, molim! Na mjesta! Vidimo se vani, pobjednice! Jay, čekaj! Nemoj se ljutiti, osveti se! Sjećaš se? Ali... Oprosti što sam ukrala svoj tajni recept! Oprosti što ti ga nisam poklonila! Oprosti što sam rekla da ti je guza tolika da rasplaćeš A ja žalim što sam predložio da se pomirite. Ne kužim. Mislila sam da se ljutite jedna na drugu. Pomirile smo se. Zašto?
Zato što to obitelji rade. Što je bilo, mala? Djeluješ uzrujano. Pa... Samo izađi i daj sve od sebe. Nije važno tko pobjedi ili izgubi. Tako je, mi smo obitelj. Moramo razgovarati. Dobrodošli u zadnji krug natjecanja. Prva ide Zlatokosa. Gdje je? Sve će upropastiti. Evo moje male izdajnice koju znam i volim. Molim vas, ostavite glazbu. Moj menadžer Jay uvijek kaže, nemoj se ljutiti, osveti se. I zato smo Medvjedi i ja odlučili da večeras bude neriješeno. Molim! Potpuno izjednačeno. Ne, ovo se ne događa. Obitelji se ljute jedni na druge s vremena na vrijeme, ali nauči opraštati jedni drugima, jer tako to obitelji rade. I to je to što ih čini. Što nas čini obiteljima. Idemo! Ne! Molim vas! Bez iznenađujućeg obrata na kraju i drljavog monologa glavne zvijezde koja je upravo imala emocionalnu transformaciju! We are family. I got all my sisters with me. Oh, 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 oh. We are family. Hey, get up everybody and sing. Oh, we are family. I got all my sisters with me. Oh, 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 oh. We are family. Ustanite svi! Get up everybody and sing. Znaš, skupa i nisu tako loši. Što tu radiš? Spusti zavjesu! Ali to je veliko finale. Ne raspravljaj sa mnom ili ću te servirati uz dijeli s povrćem. Oprosti, Jay, ali ti znaš bolje od svih da show mora ići dalje. Ne sezaj se sa mnom! Ja poznajem ljude, znam zvijeri, znam čudovišta! Prestani me snimati! To je to! Nitko od vas više neće raditi u ovom gradu! Ne možete ni naslutiti što će vam se sada... Everyone can see we're together as we walk on by. Right! And we fly just like birds of a feather. I won't tell no lie. Oh, all of the people around us, they say, can they be that close? Just let me state for the record. Ooh, we're giving love in a family dose. We are family. Hey, yeah. I got all my sisters with me. We are family. Get up everybody and sing. I? Kako misliš da je prošlo? Sasvim dobro. Yo.